lokalno Podravsko gradi. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području županije potvrđeno 140 novih slučaja bolesti COVID-19, a trenutno su aktivna 1502 slučaja. Ozdravila je 171 osoba, na bolničkom se liječenju nalazi 75 pacijenata, od kojih je 13 na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminule su 3 osobe, 1939. 1942. i 1951. godište s pozitivitetom na koronavirus, a koje su u kliničkoj anamnezi imale i druge pridružene bolesti, a dvije nisu bile cijepljene protiv koronavirusa. Tijekom četvrtka izuzeto je 363 uzorak PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 potvrđena je kod 15.671 osobe. Tijekom jučerašnjeg dana na punktu u Legradu cijepivo protiv koronavirusa, prva, druga i treća doza, primilo je ukupno 455 građana. U Đurđevcu je jučer potpisan ugovor za radove grupe D, koji se odnose na vodoopskrbu i odvodnju općine Ferdinandovac u okviru projekta izgradnja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracija Đurđevac, Vidje, Ferdinandovac i Podravske Sesvete. Ukupna vrijednost tog dijela projekta je nešto više od 21 milijun kuna bez PDV-a. Projekt je uvodno predstavio direktor komunalija Đurđevac Tomislav Kolarić, koji je podsjetio da je ukupna vrijednost aglomeracije preko 282 milijuna kuna, odnosno preko 352 milijuna kuna s PDV-om. Ispred izvođača radova obratio se direktor tvrtke Bistra Đurđevac Krešimir Habijanec, koji je rekao kako će radovi krenuti na proljeće iduće godine. Mogu izraziti zadovoljstvo i neizmjerno smo zadovoljni što smo potpisali ugovor na ovoj aglomeraciji Đurđevac za grupu D, a to je naselje Ferdinandovac. Htio bih samo napomenuti vezano za kućne priključke na vodovodnu mrežu da je ovdje osim ovih 476 priključaka da se nekih 270 ili 80 odnosi na općinu Novo Virje, tako da će se i tamo ovoga dio radova izvoditi. Imamo oko 6,8 km ukupne kanalizacije, od toga 6,4 imamo gravitacijski vodovod, imamo dvije crpne stanice, predviđeno je izvođenje jednog okna za regulacija tlaka na postojećoj vodoopskrbnoj mreži u svrhu ujednačavanja tlakova na vodoopskrbnom sustavu. Što se tiče priključka, evo tu smo više manje rekli, potpisom ugovora mi krećemo u aktivnosti, one se odnose na pripremu projekta dokumentacije, dok će samo izvođenje radova u općini Ferdinandovac krenuti otprilike na proljeće iduće godine. Mi ćemo se truditi da taj projekat dovršimo i prije predviđenog roka, prije ovih 36 mjeseci koliko nam predviđa i ugovor. Važnost projekta istaknuo je i gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči, koji je istaknuo kako ovim potpisivanjem ugovora kreće realizacija kompletne aglomeracije Đurđevac. Svi ugovori su potpisani, kreće kompletna aglomeracija Đurđevac nakon jednog stvarno perioda koji je dugo trajao i koji je bio jako zahtjevan. Značaj ovog projekta za zajednicu je velika iz više aspekata. Prvi je dizanje standarda u izgradnji komunalne infrastrukture. Da bi ljudi ostajali živjeti u ruralnim krajevima, nužno je da osiguramo infrastrukturu koja je na razini i gradova i većih sredina. S druge strane, izgradnjom kanalizacije, odnosno sustava odvodnje, čuvamo ono najvrijednije što imamo, a to su zalihe pitke vode koje su kod nas značajne i voda će biti resurs budućnosti i to je nešto što moramo čuvati za buduće generacije. A s treće strane, imat ćemo i veliku gospodarsku aktivnost, odnosno građevinsku aktivnost u naredne 3 godine i svi ćemo vidjeti koliko ovako velike investicije mogu donijeti dobrih stvari na jednom, možemo reći, ovako manjem području kao što je grad Đurđevac sa okolnim općinama. Davor Vukmirić, zamjenik direktora Hrvatskih voda, istaknuo je kako je iznimno puno sastanaka održano vezano uz ovaj projekt, ali kako se novi sastanci planiraju jednomjesečno na terenu kako bi projekt tekao i kako bi se rokovi i izdaci i poštivali. Naći ćemo se već negdje sredinom siječnja i tako ćemo se nalaziti svakih mjesec dana kako bi sva iskustva s kojima se susrećemo na aglomeracijama koje su iz ranijih programa i godina prenijeli vama i kako ne bi vi radili neke greške u koje su drugi zapadali i kako bi jednostavno, dakle, ih prevenirali ili ako već nešto se stvori kao problem, a svaka aglomeracija je specifična na svoj način, kako bi to znali što je prije moguće riješiti, rasteretiti taj problem i omogućiti jednu normalnu zdravu protočnost tog projekta.
Prisutnima se obratila i Carmen Cerar, načelnica sektora za projekte iz područja vodnog gospodarstva Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Istaknula je kako je vodno-komunalnom sektoru u sklopu oporavka dodijeljeno preko 5 milijardi kuna. Jedan od projekata u nizu projekata koje ovo ministarstvo zajedno sa Hrvatskim vodama sufinancira i odobrava. Trenutno naravno stimuliramo da projekt kontinuirano ide i drago mi je da se potpisao i zadnji ugovor o radovima. Sam projekt će se prebaciti negdje početkom sljedeće godine u Nacionalni program otpornosti i oporavka. Kad se ostvare uvjeti za to, znači tek sad su izradi određena pravila i informatički sustav za praćenje cijelog tog programa koje koordinira Ministarstvo financija. Želim vam uspjeha u radu izvođačima da se sve ovo što ste zacrtali ostvari, a u operativnim razgovorima ćemo u narednom razdoblju se dogovoriti oko formata prebacivanja ovog projekta. Potpisivanju ugovora nazočili su i načelnik općine Ferdinandovac Vjekoslav Maletić, općine Virje Mirko Perok i općina Novigrad Podravski Zdravko Brljek. A nakon potpisanog posljednjeg ugovora za izvođenje radova na vodoopskrbi i odvodnji u okviru projekta izgradnja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracija Đurđevac, Virje, Ferdinandovac i Podravske Sesvete, danas su započeli radovi na grupi aglomeracije Đurđevac. Prva faza započela još krajem 2014. a radovi će trajati sve do kraja 2023. Kroz projekt izgradit će se 3265 metara transportnog vodoopskrbnog cjevovoda, gotovo 30.000 metara vodoopskrbnog opskrbne mreže i 3349 kućnih priključaka na vodovodnu mrežu, a vrijednost investicije na području Đurđevca iznosi preko 60 milijuna kuna. Gradilište su obišli gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči i direktor tvrtke Bistra d.o.o. Krešimir Habijanec. U emisiji Gradske teme Podravskog radija danas su gosti bili gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči i predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković, koji su govorili o aktualnostima u gradu Đurđevcu, zatim COVID situaciji, najavili i sjednicu gradskog vijeća za idući tjedan te prokomentirali o rebalansu proračuna. Znamo da krajem godine se donosi proračun, financijski i programski plan za naredno razdoblje, za sljedeću godinu i projekcije za naredne dvije godine nakon sljedeće. Mi smo sada u fazi donošenja rebalansa proračuna, dakle za ovu godinu, kada se procjenjuje i ocjenjuje, jer kraj godine pa možemo onda znati koji će projekti biti dovršeni u kojoj mjeri. Rebalansom se proračun planira za ovu godinu u iznosu od 130 milijuna kuna. Stvarna realizacija očekujemo da će biti preko 100 milijuna kuna, što će opet biti rekordna realizacija proračuna. Možemo se prisjetiti da je prošle godine bila rekordna realizacija u iznosu od 93 milijuna kuna. I ako uzmemo u obzir da su naši izvorni prihodi 30 milijuna kuna, a ovo sve ostalo imamo iz projekata i provedbom raznoraznih aktivnosti, onda vidimo zapravo koliko se tu dobro planira, koliko se dobro gospodari i na koji način mi dobro koristimo europska sredstva. Započeli su radovi na projektu aglomeracije u gradu Đurđevcu, gradonačelnik Janči. Trajat će naredne tri godine, ali mi ćemo to pokušati stisnuti da najviše napravimo u godinu dana. Grad će pratiti te radove, pa će se raditi i pješačke staze po ulicama tamo gdje to nije. Već smo govorili o kojim se ulicama radi, najavljivat ćemo kako će ići radovi kroz neke ulice. Krenuli smo od Škurdijeve ulice, a tu su nam još onda i Bregovita i 1. svibnja i ulica Matije Gupca, druga strana. Zatim Miloslava Krleže, Vinogradska ulica, Tina Ujevića, Vladimira Nazora, Stjepana Radića, Kralja Tomislava, prigradska naselja Čepelovac i Budrovac. Tako da bit će stvarno velika građevinska aktivnost i evo ovim putem ja pozivam i ljude na strpljenje, jer bit će sigurno i zahtjevno za ljude, ali i dobit ćemo novu infrastrukturu, a osim te komunalne infrastrukture riješit ćemo i prometnu na svim tim mjestima zbog povećanja sigurnosti. A danas se otvara i klizalište na Trgu Svetog Jurija u Đurđevcu. Poziv svima koji su željni klizanja. Danas u 17 sati kreće klizanje u Đurđevcu na glavnom gradskom trgu. I informacija, klizalište će biti otvoreno svaki dan od 10 do 20 sati, tako da će svi moći doći na red za klizanje. Cijelu emisiju Gradske teme pogledajte na YouTube kanalu Podravskog radija, te poslušajte u našem programu i pogledajte na našem vizualu u reprizi večeras u 19 sati.
Dakle, turistička zajednica grada Đurđevca i grad Đurđevac u sklopu adventa u Đurđevcu pozivali sve klizače, male i velike, bilo profesionalne ili amatere, da posjete klizalište na Trgu Svetog Jurja, koje će sa radom krenuti danas. Biće otvoreno sve do 9. siječnja, svaki dan u vremenu od 10 do 20 sati. Na dan otvorenja ove zimske atrakcije, uz besplatno klizanje i prigodan program za sve posjetitelje, osigurani su besplatan čaj i kuhano vino te bogata gastro ponuda. Rad klizališta je organiziran sukladno propisanim mjerama i preporukama za rad klizališta na otvorenom od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, uz napomenu da je klizanje na vlastitu odgovornost. Svi klizači obvezni su nositi kapu i rukavice te se pridržavati propisanih mjera. Za sve neklizače i one male, ali i velike, organizirana je i škola klizanja koju će voditi Mario Lončarić. U prostorima Koprivničko-križevačke županije u Koprivnici održan je sastanak projektnog tima projekta Novi početak, kojem su prisustvovali predstavnici Koprivničko-križevačke županije, udruge HERA Križevci i razvojne agencije PORE. Na sastanku se razgovaralo o aktivnostima u projektu, te su partneri prezentirali što je u proteklom razdoblju provedeno, a razgovaralo se i o planu za 2022. Razgovaralo se također i o tijeku financiranja projekta, kao i detaljima vezanima uz pripremu četvrtog zahtjeva za nadoknadom sredstava koji je u pripremi. Radovi na uređenju sigurne kuće su u tijeku te se provode prema planu, a nakon što radovi budu u završnoj fazi, krenut će se u nabavu većeg dijela opreme za sigurnu kuću. Preko projekta Novi početak sredstvima Europskog socijalnog fonda osigurano je više od 9 milijuna i 200 tisuća kuna za unapređenje sustava podrške, prevencije i zaštite od nasilja nad ženama, jačanje kapaciteta stručnjaka koji rade sa ženama žrtvama nasilja i žrtvama nasilja u obitelji, te podizanje svijesti javnosti o pravima žrtava nasilja. U sklopu ovog projekta, koji je započeo u studenom prošle godine i traje 30 mjeseci, planira se urediti i opremiti prostor sigurne kuće za žrtve nasilja u obitelji na području Koprivničko-križevačke županije. Vrijeme razvedravanje razvedrilo se, tako će biti do kraja dana. Vjetar na kopnu umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Sutra djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Ujutro kod nas na kopnu ponegdje i magla. Na večeri u noći sa zapada jače na oblačenje s kišom, najprije na sjevernom Jadranu, u gorju i snijegom. Vjetar slab od sredine dana i umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od minus 8 do minus 3, najviša dnevna sutra između 4 i 7. U gradu Đurđevcu u 15 sati izmjerili smo 7 stupnjeva i uglavnom nam je sunčano. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.